Veliki pozdrav svima sa Galas Kripto kanala ljudi. U današnjem videu pogledat ćemo kako je broj developera rastao, odnosno padao na određenim mrežama, odnosno kriptovalutama u posljednjih godinu dana. Što se tiče kriptovaluta kao cjelokupne industrije, broj developera iz godine u godinu raste. Svejedno postoje kriptovalute koje iz godine u godinu gube broj developera i on nam govori da će u budućnosti ove kriptovalute jednostavno zaostati. Naravno jedina kriptovaluta kod koje to nije slučaj je Bitcoin jer su kod njega jasno postavljena pravila koja se moraju poštivati i nije potreban neki novi veliki development. Međutim, kada govorimo o kriptovalutama kao što su Ethereum i njegove kompeticije kao što su Kozmos i Solana, tu je konstantno potreban development kako bi kriptovaluta ostala u toku sa događanjima unutar kriptosvijeta. Iz tog razloga u ovom videu ćemo pogledati kriptovalute koje su u zadnjih godinu dana doživjele ponajprije najveći skok jer nam to ukazuje vjerojatno da će u pool marketu imati možda nekakvu novu inovativnu tehnologiju koja bi mogla pridonijeti rastu ove kriptovalute. Pa za početak kad govorimo o dvije najveće kriptovalute, a to su Bitcoin i Ethereum, one su obje u proteklih godinu dana doživjele pad u broju developera. Ethereum je ipak ostao uvjerljivo kriptovaluta s najvećim brojem developera, gotovo 2000 konstantno aktivnih developera opera. No međutim u zadnjih godinu dana Ethereum je doživio pad broja developera od 3%, a Bitcoin od 8%. Kao što sam napomenuo u početku ovog videa, kod Bitcoina to je nije toliko potrebno jer Bitcoin jednostavno ima jasno postavljena pravila i ne treba se kod previše mijenjati. S druge strane Ethereum bi trebao imati povećani broj developera, s obzirom da je cijena ethereum u proteklih godinu dana bila dolje i 70%, za očekivati je pad broja developera, tako da pad od samo 3% za Zapravo nije toliko koban. Druga najveća kriptovaluta po broju developera, a to je Kozmos, je doživjela rast od čak 10% u proteklih godinu dana. Ovo je uglavnom razlog zašto smatram da neke mreže na kozmosu, kao što su kudžira, o kojoj smo pričali više puta na ovom kanalu, u više različitih videa, bi mogli doživiti puno veći rast od recimo Ethereum-a. Općenito sve valute unutar kozmos ekosistema bi mogle doživiti veći rast od kriptovaluta na Ethereum mreži, iz razloga što se broj developera drastično više povećava na kozmos mreži u odnosu na Ethereum. Zato kao primjer imate recimo Injective protokol koji je, ako se ne varim, napravio 5x, ako ne, i više od dna u ovom bear marketu, dok su kriptovalute kao što su Ethereum napravile možda 2x. Tako da ovaj podatak da se broj developera u bear marketu na Ethereumu smanjio nije iznenađujuć, no međutim možemo vidjeti da jedna od najvećih kompeticija Ethereumu, to je kosmos, je doživio rast broja developera i to je poprilično dobra vijest. E sad kada već govorimo o Ethereumu, nešto što je na Ethereumu doživjelo rast broja developera su Layer 2 mreže Ethereum. Prvenstveno tu mislim na Starknet i optimizam, gdje je Starknet doživio rast od 83%, a optimizam nešto manji rast od 37%. Kada gledamo ovo u usporedbi sa kozmosom, čini se kao da su ove mreže doživjele veći rast. No bitno je napomenuti da su ove mreže inicijalno imale manji broj developera, tako da nije isto ako povećate broj developera sa 30 na 60 i time ste efektivno povećali broj developera za 100%, ili ako povećate broj developera sa 660 na 860. Dakle, tu statistika, ajmo reći, u postocima vam govori da je jedna mreža doživjela puno veći rast. Međutim, kada pogledate doslovno broj developera, vidite da je broj developera na kozmosu narastao puno više nego na ovim layer 2 mrežama ethereum -a. Još jedna kriptovaluta na Ethereumu koja je doživjela ogroman rast developera je lido dao. Lido služi kako bi manji stakeri, dakle ljudi koji nemaju 32 Ethereuma, mogli stekati svoj Ethereum. I u potpunosti je logično da zato što je Ethereum prošao sa proof of worka na proof of stake, kriptovaluta koja služi upravo tome, dakle za stekanje doživi ogroman rast broja developera, A ako želite čuti točni postotak radi se o rastu od 131 posto i za kraj dvije kriptovalute koje su doživjele apsolutno najveći rast od svih kriptovaluta a to su Sui network koji je doživio rast od 458% i Aptos Network od 400%. Ovo nam ukazuje da se na ovim dvijema mrežama dešava ogroman broj inovacija i vjerojatno će u bull marketu kriptovalute ovih dviju mreža imati poprilično veliki skok. No međutim, zašto je broj developera narasao ovoliko više u odnosu na sve druge kriptovalute je i vrlo jednostavno financiranje ovih kriptovaluta od velikih investitora. Dakle, obje kriptovalute, dakle Sui Network i Aptos Network, doživjeli su ogroman funding gdje su prikupile, ako se ne varam, preko 400 milijuna dolara obje. Nemojte me držati za riječ, nisam pogledao točno ovaj podatak. Poanta je da su dobile ogroman novac za razvoj ekosistema ovih kriptovaluta, s obzirom da kreću od potpune nule. Tako da ne samo da developeri na ovim mrežama rastu i imaju interes u poboljšavanju ovih mreža, već ljudi koji su inicijalno financirali ove mreže, zahtijevaju da se taj broj developera konstantno povećava kako bi mreža dobila nove korisnike i time cijena ovih kriptovaluta narasla. Dolje u deskripciji ostavit ću vam link na kojem možete pratiti broj developera kako raste iz godine u godinu. I kažem, ovo je poprilično dobar podatak za proučavati, s obzirom da ako vidite da neka kriptovaluta ima ogroman pad broja developera, vrlo vjerojatno nije previše pametno investirati u ovu kriptovalutu, jer se na njoj neće dešavati nekakve inovacije i vrlo vjerojatno neće zaživjeti u bull market. S druge strane, ako pak vidite veliki rast broja developera kao što je slučaj kod Sui Networka i Aptos Networka, vrlo vjerojatno će i cijena slijediti rast broja Developer. Uglavnom ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Ja se nadam da ste uživali. Ako jeste obavezno stavite like, subskribajte se dolje na kanal, a mi se vidimo u sljedećem videu. Do tada, veliki pozdrav!